Bok, ja sam Mate Perkov i trenutno radim trening po Sljemenu, ali bi puno radije večeras bio u Pučkom učilištu Velika Gorica i uživao u nekom od brojnih bogatih programa, predavanja i projekcija koje inače ta ustanova ima. Nekoliko puta sam i sam gostovao sa svojim putopisnim predavanjima, tako da, eto, fale mi ti trenuci druženja sa velikogoričkom publikom, ali neće ni ovo trajati vječno. Doći će i ovome kraj pa ćemo opet zajedno uživati i veselim se i budućim trenucima provedenim u tom Pučkom učilištu, bilo u ulozi predavača, bilo u ulozi posjetitelja. To je to, uživajte ljudi, sretan vam rođendan.